Još nam jedan detalj nedostaje kako bismo postali pravi plemići, a to je plemićka životinja konj. Prije više od 20 godina u Zaprešiću je osnovan konjički klub Trajbar Team, a zbog raskošnog zelenila, osim aktivnih članova natjecatelja, ovdje obožavaju boraviti i ljubitelji prirode. Lara, koliko je teško zapravo naučiti jahat konja? Pa nije preteško, treba samo puno truda, odricanja i rada i dosta godina iskustva. Znači, misliš da nekog poput mene, ko nije jaho ili je jaho onako 2 minute uz pratnju nekoga, da ti je dosta godinu dana da naučiš dobro jahat konja? Pa je, ovisi od osobe do osobe. Nekima duže treba, nekima brže treba. To ovisi od svakog osoba. A s koliko godina se moraš početi baviti jahanjem da bi se profesionalno bavio jahanjem? Pa ja sam recimo kasnije počela, ali na primjer moja sestra je krenula već sa 6 godina. Sa 6? Da. Ima tu puno djece koja krenu ranije, ali to su općenito na manjim ponijima, ne odmah na velikim konjima. I ima djece koja počnu već sa 4 godine. Stvarno? Da. Wow. Da, a do koliko godina se možeš uopće time baviti? Ili ima neko ograničenje? Pa jahanje zapravo nema ograničenja, tako da ima ljudi vani, profesionalnih koji se sa 60 godina još bave jahanjem. Znači ima još nade za mene. Da, ima. Odlično. A reci mi, jel vi tu u Zaprešiću nudite i školu jahanja ili kako to? Da, i školu jahanja, program pony leading, terensko jahanje, sve, svašta. Dobro, a ono što... zaželi. Ok, a ono što nas najviše zanima, jel mogu ljudi doći tu i onako turistički posjete Zaprešiću i doći kod vas jahati? Mogu, samo se moraju s našom voditeljicom i glavnom organizatoricom dogovoriti i sa trenerom naravno i prijaviti se unaprijed i dođu. I imamo i grupno jahanje, team building organiziramo. Nije više tako strašno, jel da? Baš jako. Pa nije baš tako jako, ali ne znam, meni ti je to, kako da ti objasnim,